dan. Dobar dan. Hoćete nam se predstaviti? Ja sam Helena Summer, živim u Austin, Texasu, inače sam iz Osijeka. Evo vas pred tunelima Ravne, kompleks Ravne, Bosanske piramide, koliko ste ovdje i utisci. Došli smo u subotu, odlazimo u subotu, ali produžujemo. Utisak je, kad dođeš prvi put, ono misliš, neki osjete vibru, ja ne osjećam ništa jer sam očekivala da će sad, ne znam, past, ono, Bog sa neba. Ali, ovdje se osjeća kao da si kod kuće. Kao da je duša je mirna. Svi su nasmiješani, svi su radosni, ima neki feeling kao da ne postoji korona, kao da ne postoji ovaj ludi svijet, nego je sve normalno. Sve je... Stvarno je mirno. I ja sam živjela na Havajima 12 godina. Ja znam tu divotu i ljepotu i taj osjećaj duhovnosti neke koju priroda daje. Ali ovo je neopisivo. Kako bi Semi rekao, neopisivo. Divno, hvala lijepa. Hvala.